Pa spomenuli ste ljubav, ne? Ne? Ja ne znam se separam. Tata, dođi! Šta je, Luna? Vidi, ovo su ručke ljuljačke iz mojih snova. Vidiš li ih? Ali, kako si znala da su ondje? Pa zato što sam sanjala da sam se ovdje ljuljala. Bila sam jako malena. Ali čudno je da ti nisi bio ti. Nisam, pa onda ko je bio? Ne znam, tata. Ali kad sam se ljuljala, osjećala sam kao da ću poletiti. Mogla sam vidjeti nebo i vidjela sam ove ručke od ljuljačke. Nije li to nevjerojatno? Da, stvarno je nevjerojatno da si se sjetila da si bila ovdje. Lunice, što si se ukipila? Idemo. Da, tata, moram ići. Dobro. Da, bye.